stavljamo onda ovako. Sve vrijeme ove krize letimo za Frankfurt, znači nismo ni jednog dana prekinuli letenje i to je bio važan ulaz-izlaz za Hrvatsku. Ono što je bitno u ovom trenutku reći je da pripremamo više scenarija ponovnog pokretanja prometa. Sada moraju doći na zrakoplov sa maskama, također posade moraju biti zaštićene maskama, nažalost servis se ne odvija, poštuje se socijalna distanca, odnosno fizička udaljenost, i avionu koliko je to moguće i normalno prilikom izlaska i ukrcaja putnika na avion. Je li sad jedno mjesto obično prazno između putnika? Pa nastoji se da bude nešto više taj razmak na samom sadu. Mogu vam reći da zdravlje i sigurnost naših putnika na prvom mjestu Croatia Airlinesu i mi ćemo sve napraviti, znači sve prema tim preporukama. A tijekom cijelog ovog razdoblja, s obzirom da letimo sve vrijeme, sve te preporuke smo mi već primjenjivali. Tako da osim ovih zaštitnih maski i tako dalje, vrši se dnevna dezinfekcija svih zrakoplova, znači koji su u prometu. Između letova se vrši detaljno čišćenje, tako da evo to su sve mjere koje primjenjujemo sve vrijeme i to ćemo naravno nastaviti. Cijene karata avionskog postaje iste kao prije ili će ikad doći na neke korekcije? Za sada su ostale u domaćem prometu iste kao prije, pa i u međunarodnom uglavnom ovisi o klasama, jel znate i sami da je to u tome razlika, ali s obzirom na kretanje cijena na tržištu i s obzirom na troškove koji su sad veći vezano i uz primjene ovih mjera, dezinficije i tako dalje, sve što moraš raditi, ćemo se prilagođavati.